Sve veće interesovanje turista za nekonvencionalna putovanja, njihova želja da upoznaju običaje i kulturu jednog podneblja pešačenjem, vožnjom bicikala ili planinarenjem, na primjer, a nedovoljno uslova i kapaciteta da se takav održivi turizam razvije na području prekogranične destinacije Stara planina, okupio je na zajedničkom projektu Ad Vision ili Vizija razvoja avanturističkog turizma 4 organizacije iz Bugarske i Srbije. Regionalno partnerstvo za održivi razvoj iz Vidina kao vodećeg partnera, turističku organizaciju Knjaževca i udruženja Duh Balkana iz Knjaževca i Autentična Bugarska iz Sofije. Evropska unija je kroz Interreg IPA program prekogranične saradnje Bugarska-Srbija podržala ovaj projekat sa blizu 200.000 evra. Zvao se Gurgusovac, legenda kaže, po golubovima grivašima Gurgusanima. Današnje ime dobio je po velikom knjazu Milošu. Mostovi što presecaju varoš i duh boemije podstakli su putnike da ga uporede sa Venecijom i Parizom, a Vazda je bio grad vina i vinogradara, višenja, arhaičnih običaja, bogate kulture i dobrih ljudi. Aleje lipa i kestenova u centru grada, zvuk zvona sa zvonika crkve Svetog Đorđa, narodna tradicija, bogata istorija, netaknuta priroda, mirisne trave Stare planine, blago šaputenje povetarca sa Timoka u letnje veče, topla voda bazena Banjica, Stara čaršija, dvopređne čarape Timoka, sve je to Knjaževac, varoš vredna pažnje, drugačija, neobična i jedinstvena. Najlepši deo Knjaževca je njegovo gradsko jezgro, Stara čaršija. Šarene fasade trgovačkih i zanatskih radnji, zaštićene kao kulturno-istorijsko nasleđe, više od jednog veka, sasvim su poseban materijalni dokument o idiličnoj prošlosti male srbijanske varoši na prelasku iz 19. u 20. vek.
U podnožju Stare planine, 15 km istočno od Knjaževca, u selu Donja Kamenica, nalazi se crkva Presvete Bogorodice. Sa arhitekturom koja je kombinacija romanike, gotike i moravske arhitekture, ona je kulturno dobro Srbije i najvrednija crkva i umetnički spomenik eparhije Timočke. Neke od fresaka, poput portreta vlastelina, jedinstvene su u srpskom srednjovekovnom slikarstvu. Poluvekovno prijateljstvo Knjaževca i Belogračika čuva se i neguje na različite načine. Druženje dva grada i dva naroda kulminira na manifestaciji Sabor na Kadibogazu, koje se dešava na granici Srbije i Bugarske u atarima sela Novo Korito i Salaš. Svakoga leta granica se otvara na 3 dana i prelazi bez pasoša, sretnu se prijatelji i rođaci, zaigra i zapeva. Najveća i najlepša planina Srbije, Stara planina, prostira se duž srpsko-bugarske granice u dužini od 130 km. Na Staroj planini je Midžor sa 2169 metara, jedan od najviših vrhova ili, kako se ovde kaže, krov Srbije. Stara planina je nova, atraktivna destinacija na kojoj je nikao modern ski centar sa 20 km kvalitetnih skijaških staza, ski liftovima, žičarama, gondolom, sistemom za veštačko osnežavanje. Stara planina je i najkvalitetniji planinski ambijent Evrope, park prirode i rezervat biosfere. Bistri potoci, planinski izvori, šume i livade, specifične biljne i životinjske vrste, prirodni oblici, arhaični običaji, tragovi prošlosti i jedinstveno narodno graditeljstvo, sve je to Stara planina.
Belogračik je smešten u Vidinskoj oblasti Bugarske u zapadnom delu Stare planine. Ovo malo živopisno mesto nalazi se 180 km severoistočno od Sofije, 55 km od Vidina u blizini granice sa Srbijom. U njemu živi oko 6000 stanovnika, a posetioci ga doživljavaju kao varoš u kojoj se kultura Balkana prepliće sa neverovatnim pejzažima. Zahvaljujući jedinstvenim prirodnim odlikama i bogatom istorijskom i prirodnom nasleđu, Belogračik je jedno od najzanimljivijih turističkih mesta Bugarske. Belogračik je najpoznatiji po svojoj tvrđavi i jednoj od najbolje sačuvanih u Bugarskoj, impozantnom arhitektonskom, građevinskom i istorijskom spomeniku kulture. Tvrđava ili kale nalazi se na 610 metara nadmorske visine na površini od 10.200 kvadratnih metara. U prošlosti za odbranu su je koristili i Rimljani, i Vizantinci, i Turci i naravno sami Bugari. Danas je to kulturni spomenik od nacionalnog značaja, pun turista u svako doba godine, mesto za snimanje istorijskih filmova i festivale operske muzike. Preko 200 miliona godina u ovoj regiji su se slagale stene. Kasnije ih prekrilo more, a na njih je naneta velika količina šljunka, peska i gline. Kako je vreme prolazilo, ovaj materijal se vezivao silikonom i peskovito-glinastim vezivom. Pod uticajem gvožđa i kiseonika dobile su crvenkastu nijansu. Tako je priroda formirala moćne stene koje danas privlače sve veći broj turista iz celog sveta. Kao čudo prirode bile su u konkurenciji za jedno od novih svetskih čuda. Najlepše i najuzbudljivije stene nalaze se oko Belogračika. Narod im je dao imena i vezao za njih legende. Madona, monasi, jahač, derviš, medved, Eva i Adam, tvrđava, mali pastir, lav. Pećina Magura, 25 km severozapadno od Belogračika, jedna je od najvećih pećina u Bugarskoj i predstavlja spomenik kulture i zanimljivu turističku znamenitost. Površina podnožja pećine premašuje 30.000 kvadrata, a dužina istraženih podzemnih tunela iznosi oko 2500 metara. Magura sadrži stotine jedinstvenih crteža. Oni potiču iz različitih perioda istorije od 10.000 godina pre nove ere do bronzanog doba. U blizini Belogračika je rezervat biosfere Čuprene, koji se prostire na površini od 1439 hektara na najsevernijim obroncima Stare planine i deo je UNESCO prirodnog nasleđa. Rezervat biosfere Čuprene štiti jednu od najvećih šuma smreke na Staroj planini. Takmičenje u orijentiringu, najatraktivniji segment projekta AD Vision, okupio je u dve varoši i na jednoj planini Staroj
100 ljubitelja prirode, pešačenja, planinarenja, vožnje, bicikala. Sunčani početak oktobra 2018. bio je idealan za ovakvu vrstu aktivnosti u kojoj su takmičari iz Bugarske i Srbije spojili ljubav prema sportu i ljubav prema prirodi. Prvi start dogodio se u Belogračiku, u nestvarnom okruženju crvenih stena. Kako bi se kretali jednom od 3 staze različitog nivoa težine, odabrali put kojim će stići do svake tačke na stazi, takmičari su koristili mobilnu aplikaciju AD Vision Orienteering takmičenje. Sanja.
Ajde, što ideš sad I kao volo si vrvim, ama ne volo. I kao volo si vrvim. Bravo! Kod ovog kafića i čekamo početak današnje akcije по плану активности. И на двете места се чувствам прекрасно, обичам природата, обичам походите. За пръв път имам възможността да присъствам на такова събитие, ориентиране с мобилни телефони и ще съм щастлива, че съм тук. Čitava ova akcija je jedan fenomenalan projekat. Juče smo bili u Belograščiku, danas smo ovde na Staroj planini. Staze su bile divne, pomalo teške, atraktivne, sa prelepim pogledima, sa prelepim fotografijama i naravno ono što je najvažnije za ove manifestacije, predivno druženje sa predivnim ljudima. Така, тук съм за трети път и надявам се да идвам отново тук, защото е уникално място с всички тези гледки, които виждаме и им се наслаждавам. Много хубава разходка, много красиви места, очарован съм от цялото нещо, много добра организация на цялото събитие, прекрасно място и време, чудесна разходка. Импресирани, много впечатлени и страхотно. Много красиво беше, много хубаво беше изобщо цялото преживяване, организация, компания. Je li bila teška staza, je li bilo naporno? Не. Страхотно, много добре. И за децата, и за нас. Pa ako uzmemo žene u obzir da s obzirom sam bila jedina, tako da i ja sam prva. Je li bila naporna staza? Pa jes u nekom trenutku i gde je moralo da se pešači nije bilo načina drugačije, bar za mene, ali ovako nije bilo naporno i meni je svakako ovo priprema za нещо veće što imam u glavi. Прекрасно! Много сме доволни и щастливи, че можахме да дойдем тук. Природата е прекрасна, хората са много гостоприемни и ще пазим в сърцето си спомена за този ден винаги. Uopšte je teška, ovo više rekreativna staza. Belogradčik juče je bio fenomenalan, priroda i okolina sama je fenomenalna.
Mi iz Srbije, gosti što smo bili tamo, mi smo uživali 100%. Nadam se i danas da su Bugari kod nas uživali, tako da uvek ću da preporučim i Belogradčik kao turističku destinaciju i za planinare i uopšte i našu Staru planinu, naravno, koja je lepotica. Restoran Plaža na Sunčanoj dolini bio je mesto i cilj još jedne startne tačke. Doza adrenalina i ljubav prema aktivnom odmoru u prirodi poveli su u istraživanje čudesa Stare planine 100 istih ljubitelja prirode koje smo sreli i na bugarskoj strani ove planinske lepotice. Još jednom im je mobilna aplikacija pomogla da dostignu tačke za koje su se opredelili, a da usput budu svedoci preobražaja najljubše planine Balkana iz leta u jesen. sa kapija Stare planine u ataru Knjaževačke opštine iz dvorišta stare seoske škole u Balta Brilovcu
osvajanje Stare planine na svoj način počeli su biciklisti. Pa s obzirom da je planina vezana zaista za Bugarsku i za našu Srbiju, izuzetno je lep projekat
koji se bavi istraživanjem planine i mogućnostima ove planine, o kojoj se dosta zna, ali kroz ovaj projekt i kroz nova istraživanja i neke nova saznanja, verovatno će se saznati mnogo više, tako da će biti mnogo više oni koji će biti zainteresovani da dođu i da vide. Inače, nama je izuzetno lepo, s obzirom da smo bili, eto, juče imali akciju u Belogračiku. Taj projekat traje duže, ovo je sad deo tog projekta. Juče smo imali akciju u Belogračiku, jako lepo, isto tako neke nove stvari, s obzirom da tamo ima stvarno divnih lepota, divnih pejzaža, divnih mesta gde mogu ljudi da žive, da prođu, da budu na čistom vazduhu, da uživaju u lepotama prirode. Sad smo evo ovde, tako da sad će biti samo što nije počela akcija ovde. A kažete mi, jesu vam bile teške staze? Pa čujte da vam kažem, ovi koji imaju puno godina kao ja, oni biraju one lakše staze. Nisu bile, naša staza nije bila teška, bila je puna iznenađenja i jako interesantna. Mlađi su naravno išli na teže staze, duže staze, takođe bilo je i onih koji su trčali i uzbrdo i po trnju, ali mladi su moćni, oni mogu sve, tako da su staze bile izvanredne. Nama su bile možda nepoznate, jer nismo svi od planinara već išli tim stazama. Ove staze su nama poznatije, mi smo često ovde jer je ovo predivan predeo i izuzetno smo srećni da je Stara planina ušla kao projekat i mi deo projekta. Ja sam lično zadovoljan, a mogu da prenesem i utiske mojih drugara i drugarica, kolega i koleginica planinara koji su učestvovali u svemu tome, da su izuzetno zadovoljni, počevši od prijema u Belogračiku gde smo bili, počevši od smeštaja, same akcije, težine akcije, Belogračiške stene, mislim da se zove ambijent po kome smo imali tu akciju, tako da je opšte zadovoljstvo bilo obostrano i ja sam u suštini vrlo zadovoljan, a kažem i svi moji koji su bili sa mnom u mom okruženju. Jesu vam bile teške staze? Staza nije bila teška, bila je naprotiv veoma interesantna, zato jer se radilo o stazi koja se nalazi na masivu Peščara, Belogračiške stene, koji je masiv dužine 35 km, širine negdje oko 6,5 do 7 km i prepun je iznenađenja i uvek kad se nađete tamo na toj teritoriji uvek imate da vidite i da saznate nešto novo. Staza je bila prelepa, uopšte nije bila teška, mada sam ja išao na onu kraću stazu od 5,5 km, a ima i ovih ljudi koji su išli na stazu od 9 i od 14 km, kao i naše kolege biciklisti, ali biciklisti i planinari, tako da su i oni imali svoju stazu i verujem da su i oni zadovoljni, jer to osluškujem šta ljudi pričaju i kako pričaju, šta im je najviše ostavilo utiska, tako da sam ja stekao utisak na osnovu tih priča da su oni vrlo zadovoljni. I to upravo i jeste bio cilj ovog projekta, da se stvori novi turistički proizvod. Ja mislim da smo mi definitivno u tome uspeli i da smo napravili jedan totalno novi turistički proizvod. Ovo jeste ove godine finansirano od strane Evropske unije, ali mi ćemo se potruditi da ovaj događaj uvrstimo u naš budžet i razgovarat ćemo sa našim partnerima iz Bugarske, da ova trka postane tradicija, jer ovaj benefit koji imamo od ove trke svakako, pored ove stvari koje se danas i juče dešavala, znači pored jednog druženja, pre svega ljubitelja prirode i sa jedne i sa druge strane, znači ima i neke druge benefite, a to su pre svega ta ATV vozila koje će služiti i nama i njima. Kao što znate, mi smo dobili jedno, naš vodeći partner iz Bugarske je dobio 2 vozila, nama će konkretno služiti za trasiranje tih nekih staza, za markaciju, za održavanje, znači tih nekih naših, da kažem, kontrolnih punktova i turističkih punktova, a sa druge strane, kao što znate, dobili smo i 10 bicikli koje smo nabavili iz projekta i 10 GoPro kamera, sa tim imamo ideju da te bicikle ustupimo turistima, da ih koriste, znači da ih voze ovim našim prelepim predelima i stazama i da te svoje snimke koje će napraviti na tim kamerama, našim GoPro kamerama,
kače na nekim našim Facebook profilima, stranici, kako god, znači to je neka ideja koja je bila u startu i evo napokon danas smo ovom trkom sve to realizovali. Ja kažem, jedan osnovni cilj ovog projekta jeste bio formiranje jednog turističkog proizvoda koji smo danas definitivno dobili. Znači da smo dobili tu aplikaciju kao jedan benefit, to je nešto što je trend i to je nešto što će ove naše brošure i turističke vodiče zameniti. Ove godine, znači, imali smo po prvi put korišćenje te aplikacije, bilo je malih tehničkih problema, ali evo čućete od takmičara, one su dosta precizne, tako da ćemo mi jednostavno kada neko dođe kod nas u infocentar i traži informacije o Staroj planini, dati im jednostavno link ka toj aplikaciji, oni će se konektovati i dobit će sve podatke. Naravno, mi ćemo ažurirati bazu podataka, ubacit ćemo i turističke potencijale ne samo Stare planine, nego komplet naše opštine, tako da ako neko bude hteo, na primjer, poseti crkvu Presvete Bogorodice u Kamenici ili ne znam, da ode oko Babinog zuba ili da ode na Bigar, imaće mogućnost da preko te aplikacije se jednostavno konektuje, dobije aplikaciju koja će ga odvesti do željenog cilja. Pa ideja je dal jedan iz partnera na projekta от Автентична България и заедно разработихме проекта. Засилихме елемента на приключенския туризъм, тъй като определено нашите двата края на Стара планина и този в Княжевец, този в Белоградчик са места, които са изключително подходящи за приключения във всякакъв характер. Имат планини, които са невероятни, изключително красиви, както тук Бабин зъб, така и скалите покрай Белоградчик, които се простират на едни цели 30 квадратни километра и предлагат невероятни възможности за разходки, за каране на колело, за летене с балон, за всевъзможни дейности, които всяка една от тях е изключително атрактивна. Въобще сблъсъка с природата е нещо, което не е толкова подходящо за масовия туризъм. Масовите туристи карат ски, масовите туристи ходят на различни крепости, ходят на море, но малцина са онези, които могат да оценят природата и да я, разбира се, да я обикнат толкова много. И поради тази причина считаме, че нашето място тук в района на Стара планина е най-подходящо за приключенски туризъм и не случайно разработихме този проект именно за да развием приключенския туризъм. Организацията, според моето скромно мнение като организатор, беше на изключително високо ниво. Не аз трябва да го казвам това, но така или иначе, въпреки малките спънки в началото на събитието, мога да кажа, че веднъж след като участниците тръгнаха в планината да обикалят маршрутите, които бяхме разработили с много търпение, грижа и старание за тях, те бяха, както вие казвате, одушевлени, т.е. бяха тотално размазани от гледките, които се откриват от чудесните скали. Това е нещо, което не трябва да се разказва. Това е нещо, което трябва да се види. И за това и приложението, което сме разработили, може да се използва от всички, които желаят да открият както белоградчишките скали, така и скалите и пътеките около Бабин зуб в Княжевец. И с това приложение всеки един може да си го свали от интернет и да тръгне да обикаля тези пътеки, за да стигне до най-интересните места, които ние сме открили след много години лутане по пътеки, лабиринти и всевъзможни други места. Сме избрали най-интересното, най-хубавото, което може да се види. И така хората могат да си спестят време, а в същото това време и да събудят в себе си духа на откриватели, на хора, които могат да открият онези интересни места, които все още не са докоснати от човешко око.